njihov poklon Zagrebu za Valentinovo, što je to njihov 5. rođendan. Tek se presvukao. Prve impresije, kako je sve to izgledalo s strane pozornice. Vidjeli smo kako je izgledalo u publici. Pa, da ne budem lažno skroman, nadao sam se da će biti dobro, ali ovo je bilo izvanredno. Više od očekivano. Imali smo do sad 3 albuma i eto, za Valentinovo ove godine nakon, nazovimo uspjeha albuma Od Prelake do Dunava, odlučili smo se za jedan samostalni koncert ovdje pred zagrebačkom publikom. I onako nismo nikad do sada samostalni. Svirali smo po nekim klubovima, ali nikad nismo održali tako jedan veliki koncert. Ne? Jeste ga planirali rasprodati i jeste li, čuli ste takve sumnje da leteći odred u Domu sportova? Hoće li oni to moći? Pa ne, niti sam čuo, niti iko čuo, niti smo se uopće opterećivali takvim stvarima. Kažem odmah unaprijed da nismo ni čuli, ali da smo čuli ne bi se opterećivali nikakvim glasinama. To što osjećam, tebi rekao bih, pa nek riječi izgore. Na ko te podsjećam, sjetila se ne bi, jer me voliš najviše. Kako dani prolaze, to me ne pitaj. Oči same govore, suzama se opet ponadaj. Možemo jako, već. Ma što se dobro malo